Poštovani, dobrodošli. Počinje nedjeljni dnevnik. Danas izdvajamo ove teme. 127 milijuna kuna vrijedan projekt infrastrukturne obnove tvrđe napreduje, završena obnova dijelova nekih ulica, nova gradilišta na 6 mikrolokacija. Tvornica Borovo obilježava 90. godišnjicu osnutka i rada, dio proslave, izložba te promocija filma o razvoju tvornice. U duhu neretvanskog maratona Lađa na akumulaciji Borovik organiziran Kup Borovik, 10 ekipa odmjerilo snage veslajući u tradicionalnim neretvanskim lađama. Radovi na 127 milijuna kuna vrijednoj infrastrukturnoj obnovi kompletne tvrđe započeli su prije godinu dana. Prvi dio Fakultetske ulice, južno od vodenih vrata, već je dovršena. Trenutno su otvorena gradilišta na čak 6 mikrolokacija istočno od Trga Svetog Trojstva. Kad će biti dovršena prva faza, kad započeti druga, te što se sve radi ovih dana na najvećem gradilištu u Osijeku u minutama koje slijede? Godinu dana nakon početka, prvi obrisi budućeg izgleda Osječke tvrđe već se polako naziru, a i radovi su posljednjih tjedana, nakon godine obilježene covidom i kišama, konačno uhvatili pravi zamah. Sve radimo novo, znači od kanalizacije do vodovoda, toplinarstva, ljudi koji su do sada se grijali na ogrjev preko drva ili neki drugi alternativni način, sada će imati toplinarstvo u cijeloj tvrđi, tako da evo, to je jedan jako, jako velika jedna stavka koja ja vjerujem da puno znači ljudima. Osim toga radimo i proturne cijevi u koje će se postavljati instalacije kao što su elektroinstalacije, telekomunikacijske, internet i tako dalje. Na površini od 30.000 četvornih metara. Posla je puno, pa ne čudi da se u ovom trenutku usporedno radi na čak 6 mikrolokacija. Trenutno se nalazimo u Bezendorferovoj ulici. Svi znamo da je ona bila poprilično derutna. Popločena je sa kaldrmom starom. Bila i jedan dio isto tako tog kamena koji je bio tu recikliramo i stavljamo ga ponovno, no međutim zbog manjka, zbog istrošenosti smo dobavili identični takav kamen i postavljamo ga duž cijele ulice, tako da je sada to sve skupa iznivelirano, naravno i zafugirat će se sve skupa. Trenutno je ipak najživlje u Fakultetskoj ulici, u kojoj su radovi započeli u ljeto prošle godine. Pripremamo ju za polaganje samog opločenja. U ovoj ulici isto tako ide reciklirana kamena kocka, a onda tek kasnije stavljamo u Kuhačevu ulicu malo veću tu dimenziju granitne kocke. Znači sve instalacije su već dalje? Sve je već ugrađeno. Sve ulice u tvrđi dobit će u sklopu ovog 127 milijuna kuna vrijednog projekta novo ruho. Sve osim Jagićeve, koja do sada nije imala nikakvo ruho, ni kolnika, ni pločnika, iako se u njoj nalazi zgrada koja broji najviše stanara u cijeloj tvrđi. Ako se sjećate, bilo je blato do sada, nije bilo, zapravo bila je obična kaldrma blato, a sad ćemo popločiti isto tako i sa granitnim kockama, ali i staza će se odraditi, tako da će biti kompletno spremna za korištenje. Križanje Fakultetske i Kuhačeve ulice specifično je po tome što će se na ovome mjestu naći zapravo spoj starog popločenja i novog popločenja. Stari granitni kocki i većeg popločenja, većeg granitni kocki. Ovdje će također i biti i početna točka buduće brončane pruge, konjske pruge. To će biti jedna specifičnost, jedan highlight zapravo tvrđe. Firingerovu ulicu smo već sada u dubokom iskopu. Ovdje sad trenutno što vidite, to je priprema za stabilizaciju, nakon toga ide popločenje. To ćemo vrlo brzo krenuti, za 2-3 dana krećemo sa popločenjem. A onda nadalje desno u ulicu, tamo se nalazi duboki rovovi i tamo se polaže sada trenutno kanalizacija. U ovu prvu fazu radova, istočno od Trga Svetoga Trojstva, ući će za koji dan još jedna ulica. U Franjevačkoj ulicu smo već započeli sa kopanjem na
dvije, odnosno tri lokacije, no međutim sada spajamo, znači radimo kompletno od srednjeg ulaza u tvrđu, kopanje pa sve skroz tamo do trga Vatroslava Lisinskog, što znači da će u narednih dva tjedna cijela ulica već biti raskopana sa dubokim rovovima za polaganje kanalizacijskih cijevi. A kako se radi o jednoj od najprometnijih ulica u tvrđi s puno stanara, a tu su i brojni koncerti tijekom ljeta, građane se još jednom poziva na oprez i neulaženje u ograđene dijelove gradilišta. Kompletna prva faza radova trebala bi biti gotova prije kraja godine, no druga bi mogla započeti i prije završetka prve. Drugu fazu smo natempirali tako da ne ograničavamo rad ugostitelja, odnosno da pustimo još trg Svetog Trojstva u funkciji da terase još mogu raditi, no nekako čim se zatvore terase, odnosno nekako u 11. mjesecu, bismo krenuli onda sa raskopavanjem cijelog trga i radili bismo to u zimskom periodu da ne bismo ustručavali rad ugostitelja. A jednom kada sve bude gotovo, tvrđa bi konačno mogla postati ono što zapravo oduvijek i jest. Biser grada koji sigurno neće biti zanimljiv samo Osječanima. Odlazimo do općine Koška u zapadnom dijelu Osječko-baranjske županije u kojoj je već više od 28 godina, dakle još od osamostaljenja općine, jedan te isti načelnik. I to Zoran Kovačević, što je već samo po sebi veliko priznanje za dugogodišnji kontinuitet rada ukazanog mu od strane njegovih sumještana. Zoran Kovačević, jedan od rijetkih čelnika neke jedinice lokalne uprave u Hrvatskoj, koji je na njenom čelu od samog osnutka, te izdvajanja iz općinskog okruženja Našica, pa sve do danas, te će biti na njenom čelu i naredne 4 godine. Davne 93. godine, dakle, kao i niz ostalih novoustrojenih općina, izašli smo praktički iz Skupštine općine Našice, u kome zapravo komunalna infrastruktura, pa usudio bi se reći, dakle, i taj društveni život su bili na neki način zapostavljeni. Naime, dakle, u to vrijeme, kad se prisjetim, niti smo imali vodoopskrbu, niti smo imali plin, niti smo imali javnu rasvjetu, nerazvrstane ceste, nogostupe. Dakle, sve je to bilo u nekoj mjeri dovoljno zapušteno. Unatoč teškom poratnom vremenu, u proteklih 28 godina u svih 10 općinskih naselja utemeljena je jedna organizacijska stabilnost te su napravljeni značajni iskoraci. Stabilnost, dakle, pa usudio bi se reći i sigurnost, pa i ravnomjeran razvoj tih 10 naselja bio je preduvjet, dakle, tog jednog, usudio bi se reći, šireg pristanka te zajednice u smislu, dakle, zadržavanja ove ekipe koja je sa mnom svih ovih 28 godina. A prije svega, dakle, treba istaknuti da je već 95. godine, dakle, nakon tih prvih početaka analize stanja, dakle, svih onih razvojnih planova, započeli su već prvi kvalitetni projekti, dakle, od područnih škola, sportskih dvorana, nogostupa, nerazvrstanih cesta, rasvjete, nogostupa. Već i sam omjer između nekadašnjeg i današnjeg godišnjeg proračuna općine Koška iskazuju što se sve napravilo po pitanju lokalne infrastrukture. Te davne 93. proračun općine Koška je bio 700.000 kuna. Naravno, dakle, u ovim uvjetima, dakle, 15 milijuna kuna izvornih prihoda i činjenica je, dakle, da raznim poreznim reformama koje se u međuvremenu dešavale, dakle, proračun je bio iz godine u godinu sve veći. Ono što je vrlo bitno, dakle, za ovaj proračun koji je bio preduvjet razvoja je činjenica da smo, evo, dugi niz godina, dakle, izrazito smo likvidni, dakle nema kreditnih zaduženja, svake godine ostvarujemo određen višak prihoda. Uz samu realizaciju, vrlo je bitna struktura proračunskog i namjenskog trošenja sredstava. Prije svega treba istaknuti da već nekih 20 godina struktura proračuna se bazira na nekih 60% sredstava koje se odlažu, dakle onaj funkcionalni dio, to su investicije i nekakav gospodarski razvoj, 25% tih proračunskih sredstava se odnosi na društveni život i svega negdje oko 15% se odnosi u sljedeći onaj dio koji se zove općinska administracija. Upravo tim poreznim reformama koje su išle dakako na ruku lokalnoj samoupravi pa i našoj općini, dakle od nekakvih tih, ajde, najkvalitetnijih nenamjenskih sredstava iz poreznih prihoda koji su bili na bazi, dugi niz godina na bazi, negdje 2-2,5 miliona, oni su u ovom trenutku gotovo došli do 7 miliona,
što stvara jednu izvanrednu okolnost, jel da, dakle, za jednu kreativnost općinskog čelništva u kreiranju razvoja. Već gotovo tri desetljeća u općini Koška na snazi su socijalno vrlo izražene demografske mjere. Da smo jedna od lokalnih zajednica koja je, dakle, cijelo ovo vrijeme bez nekakvih prireza, uopće nemamo lokalnih poreza, da imamo niz besplatnih programa, dakle, od dječjih vrtića, školskih pribora, knjiga, prehrane, stipendija za sve studente, prijevoza za srednjoškolce. Dakle, usudio bi se reći da smo našim sugrađanima pomogli, dakle, u tim, ajde, usudio bi se reći, mjerama kojim financijski opterećuju njihove obiteljske proračune. U svakom slučaju, općina Koške iz godine u godinu sve je ugodnije i privlačnije mjesto za život svih njenih stanovnika. Tvornica Borovo obilježava 90. godišnjicu osnutka i rada, a u okviru proslave postavljena je izložba pod nazivom Borovo portreti Zvonimira Tanockog, koja se sastoji od 140 fotografija radnika Borova, povijesnog filma o razvitku tvrtke te prezentacije obuće od 1931. do 2021. godine. Čelništvo Borova istaknulo je kako se u prvi plan željelo staviti upravo radnike koji godišnje proizvedu oko 400.000 pari obuće i bez kojih ta tvornica nema budućnost. Borovo danas zapošljava 600 radnika, od kojih 400 u pogonu, a 200 u čak 74 poslovnice diljem Hrvatske. Malo je tvrtki u Hrvatskoj koje se mogu pohvaliti s 90 godina postojanja i više od 24.000 zaposlenih u najboljim danima. Mi smo se okupili proslaviti 90. obljetnicu Borova. Razmišljali smo zbog epidemioloških mjera koji je to najbolji način, a da dajemo dovoljno značaja ovom jubileju, jer malo je firmi u Hrvatskoj koje imaju toliku tradiciju i 90 godina postojanja kao Borovo. Zašto ovakva izložba? Mi smo sa gospodinom Tanockim dogovorili jednu priču gdje smo htjeli našim djelatnicima dati do znanja da su oni snaga Borova i da bez njih nema ništa. Znači, samo zajedničkim radom, zajedničkim trudom možemo napraviti boljitak za Borovo i napraviti napredak za Borovo. Najavljeni su i brojni novi potezi državne vlasti kako bi Borovo uspjelo makar opstati kada se već ne može vratiti na grane nekadašnjeg poslovnog uspjeha. Borovo je u jednom postupku restrukturiranja, znači veliki je odgovornost i zadatak pred upravom Borova da napravi jedan dugoročno održiv plan restrukturiranja. Nadamo se da će taj plan restrukturiranja biti dovoljno dobar da privuče jednog atraktivnog, pouzdanog, odgovornog strateškog partnera. Naš je plan da sve uprave trgovačkih društava registriraju neoperativnu imovinu, naprave strategiju upravljanja tom istom imovinom i predlože akcijske planove kako će se određena imovina staviti u funkciju ili će se staviti na tržište, sve kako bismo stvorili bolje uvjete za bolje pokazatelje uspješnosti poslovanja tih istih trgovačkih društava. Kroz povijest Borova dogodilo se puno dobrih i loših stvari, no unatoč svemu tvrtka je opstala na tržištu čak 90 godina. Čestitam članovima uprave, upravi društva, njihov 90. rođendan. Mislim da je Borovo tijekom svoje povijesti pokazalo da je žilavo i samim tim što se danas nalazimo ovdje pokazuje koliko snagu ima. Sa pozicije župana Vukovarsko-srijemske županije učinit ću sve što moje mogućnosti, iako najveći utjecaj na život i rad Borova ima država, da Borovo i dalje ostane i opstane, da se poboljšaju uvjeti rada, da se poboljšaju plaće, da se redizajnira u ovom stručnom smislu i naravno da ostane prepoznatljiv brend u ovom dijelu Europe. Danas slavimo 90 godina Borova, postojanja Borova u gradu Vukovaru. Borovo kao tvrtka je bio gospodarski div tijekom cijelih godina. Nažalost, nakon Domovinskog rata Borovo je devastirano. Ono što smo mi jako ponosni da i dan danas postoji, dan danas ljudi rade u njemu. Mi kao grad Vukovar snažno potičemo Borovo, tako da imamo i mjeru da svim osnovnoškolcima kupujemo borovsku preobuću. Tako, naravno, s ciljem razvoja gospodarstva u gradu Vukovaru mi smo kupovali zemljišta koje sada radimo namjenu za gospodarsku zonu grada Vukovara. Mjesec i pol dana Zvonimir je odlazio u tvornicu Borovo i tamo zabilježio one koji su budućnost ove tvornice. Slike radnika postavljene su u razini pogleda promatrača kako bi se stvorio neposredan kontakt. Ova izložba je skup
nekih portreta koji sam već prije radio kao industrijska baština, mislim da sam oko 7 sličnih izložbi napravio za neke firme diljem Hrvatske i napravio sam oko 270 portreta djelatnika Borova, a ovdje je stalo 140 fotografija, ostale se mogu vidjeti iza mene u projekciji. Paralelno s tim ide projekcija povijesni film o razvitku Borova, a izložba je jedan skup multidisciplinarne primijenjene umjetnosti jer možemo cipele koji su glavni proizvod kombinata Borovo reći da je to dio umjetnosti kao produkt dizajn. Tvrtka Borovo neodjeljiv je dio prosperiteta i razvoja Borovo naselja i Vukovara, te ne čudi da je priča o Borovu i dio stalnog postava Gradskog muzeja. Upravo se u Gradskom muzeju čuva jedan značajan arhiv koji kroz fotodokumentaciju, dokumente i različite plakate i druge tiskovine govori o razvoju Borova, a pogotovo sa cjelokupnim izdanjem Borovo novina koje prate razvoj Borova od samih početaka pa do danas. Izložba koja prikazuje bogatu povijest tvornice Borovo otvorena je do kraja mjeseca. Inspirirani poznatim maratonom Lađa s Neretve na akumulaciji Borovik organiziran je Kup Borovik. Riječ je o jezeru na području općine Drenje i Levanjska Varoš na kojemu je 10 ekipa odmjerilo snage u utrci dužine 10 km veslajući u tradicionalnim neretvanskim lađama. Zanimljivo je za istaknuti da je organizator događanja Vaterpolo klub Đakovo. Oduvijek vam je bilo zanimljivo gledati maraton Lađa na Neretvi, no s druge strane i daleko zaputovati. Čini se kako od sada više nećete morati na toliko dugu vožnju. Dovoljno će biti skoknuti do jezera Borovik kojega dijele općine Levanjska Varoš i Drenje. Tamo je naime jučer održan Kup Borovika, a sudeći prema reakcijama mjerodavnih, ovo je bila tek prva u nizu utrka. Mislimo da ovaj kup ima budućnost. Iz ovoga kupa treba stati organizacijski, marketinški i sadržajno ga još bolje pripremiti. Mi kao krovna udruga stojimo iza toga i daćemo svu moguću podršku. Organizatori su đakovački vaterpolisti, a da su posao dobro odradili svjedoči broj ekipa koje su se odazvale toj prvoj utrci. Ovo je eminentan broj, 10 ekipa, to najeminentnijih ekipa, dakle od Zagreba, Stabline, ekipe koje su pobjeđivale u Neretvinci lađama, dakle zadovoljni smo, kako ne. Današnji dan je dan ratne mornarice u ovim lađama, dakle malo ljudi zna, su neretvinski lađari istirali svoje neprijatelja. Danas je na taj dan mornarica i danas je taj Borovik kap. Čini se ovo veslanje kao zahtjevna disciplina, no iskusni nam otkrivaju tajnu kako nije bitno samo snažno tijelo. Mi svi kažemo da dobiva glava u utrku, ne dobivaju mišići jer vi kad izađete dole onda vidite nekoga koji izađe nama izlađe sa svojih 1,75 i 78 kila i koji smo prvaci i onda tamo nekoga koji je došao 11 sa 2 metra i 150 kila čistog mišića, to je sve glava. Kako se krene, mora se držati, svakoga isto boli. To je, kao što možete vidjeti, jako čudno i nezgodno se sjedi i to treba naučiti izdržati i jednostavno istrpiti. Čitava se ova priča svidjela i osječko-baranjskom županu koji je prepoznao potencijal ovoga jezera, ne samo kada je u pitanju veslanje ili sport općenito. Govorimo o uređenju, o izletišta ovdje na Boroviku, počeš od biciklističkih staza do uređenja plaža, do kampova, do svega onoga što će učiniti ovo jezero, ne samo do sada za ribolov ili za nekakav, ovu sportsku manifestaciju, nego ono što cijelo ljeto možemo ovdje imati, a to je boravak naših ljudi ovdje na jezeru, u kampovima, u rekreaciji, u sportu, u turizmu, ali naravno i oni koji će doći ovdje kod nas u Osječko-baranjsku županiju i po prvi put otkriti Borovik kao odlično, odlično i prekrasno mjesto za odmor. Kroz 2-3 godine, dakle, ovo bi se mjesto trebalo preobraziti u pravo kupalište i izletište sa svom potrebnom infrastrukturom. No i do tada svi oni koji vole uvjetno rečeno divlje uvjete, dobrodošli su. Postizanje i očuvanje fizičkog, mentalnog, duhovnog i društvenog zdravlja cilj je svima nama. Svatko ga postiže i pronalazi na drugačiji način. A jedan od popularnih u zadnje vrijeme je joga koja spaja pradavne duhovne tehnike i mudrosti Indije sa znanjem suvremenog doba. Vukovarci spremni iskušati nešto novo, jogu se će moći prakticirati besplatno svake subote čitavog ljeta. Šavasana ili položaj mrtvaca za smirenje daha, duha i tijela kao početak sata joge.
Ovako će Vukovarci i Vukovarke moći besplatno započeti svaki vikend tijekom ljeta u ranim jutarnjim satima, subotom, od 5 do pola 7. Vi se probudite ranom zorom, mir, tišina, samo crkut ptica, dođemo ovdje. Svake godine je drugačije, svake godine je izazov, nekada su to komarci, nekada kiša, nekada vrućina, ali predivan osjećaj, mir, izlazak sunca. Sve vas to napuni nekom dobrom, novom energijom, jer bez obzira na zahtjevnost vježbi s joge, nikada ne odlazite premoreni i iscrpljeni, već puni pozitivne energije. Jedino što izgubite jesu stres i napetost. Sam bila dosta pod stresom dok sam još radila i osjećala sam nekakve bolove u tijelu i osjećala sam da se nisam dovoljno razgibana i da mi treba nekakva vježba. Ovo je dosta usporeno i odgovara mi taj ritam, ne odgovara mi ona aerobik, ona brza nekakva tempo i to, i onda se ovdje lagano razgibam i odmorim i tako da mi je to jako dobro sada već. Zadovoljni ste, ima napretka? Da, dobro se osjećam. Svaki put kad idem kući jako se dobro osjećam i prosto sam ono odmorena i nikad ne nisam osjećala umorno, nikad ne ništa bolilo i tako da mi je to jako dobro. Donosi mi ono što inače nemam, a to je vježbanje u kojem uživam bez nekakvih stimulacija, prirodno je, to bi rekla, više prirodno. Kaže se da joga potiče taj sklad uma i tijela, da donosi i onaj duševni i mentalni mir. Pa meni je, jer radim posao koji je vrlo aktivan i onda mi ovo baš onako balansira me, recimo, smirim. Upravo taj gubitak stresa i postizanje balansa nešto je što nam svima treba kako bismo ostali mentalno zdravi u ovom dobu u kojem živimo. Ono što mi što se trudimo postići vježbanjem joge je zapravo biti u trenutku, biti usklađen. Sama riječ znači sklad, jedinstvo. Mislim da nam je vrlo, vrlo bitno, osobito u ovo današnje izazovno vrijeme COVID-a, da zapravo dođemo do tog sklada, do tog mira, do tog jednog usklađenosti samih sa sobom i zapravo do jednog unutrašnjeg zadovoljstva i sreće na koncu. Grad Vukovar prepoznao je ovu inicijativu i zajedno s Indijskim veleposlanstvom u Republici Hrvatskoj podržava i ovu udrugu i bavljenje jogom. Joga kao takva vještina je prepoznata u cijelom svijetu i evo drago mi je da se u gradu Vukovaru može demonstrirati sve njene prednosti, pokazati i vjerujem zapravo da kroz ovu demonstraciju joge da će se razviti svijest i kod onih ljudi koji nikad nisu imali iskustva sa jogom, da će evo pokušati i početi koristiti u svom svakodnevnom životu. Odlučite li se prakticirati jogu, svakako pripazite da izaberete stručnog voditelja, jer pravilno izvođenje vježbi vrlo je bitno. Joga u svakodnevnom životu prakticira se kroz 8 stupnjeva, a vrlo je bitno bez obzira na iskustvo krenuti od prvoga stupnja. Prvi stupanj Sarvahita Asane su zaista vježbe u prijevodu, što znači dobre za sve i za svakoga. Znači nema dobnog ograničenja, nema veze u kojoj ste fizičkoj spremi, možete vježbati. Kod joge isto je potrebno strpljenje, jel nema instant učinka. Nekada se znate razočarati, ja uopće ne mogu niti sjediti ravnih leđa, ali to je zapravo dobro, onda vidimo gdje smo i što nam je činiti. Tako da zapravo evo, vježbanjem joge mi razgibavamo cijelo tijelo, opuštamo ga, oslobađamo stresa, uravnotežujemo lijevu i desnu polutku mozga. Zapravo je to jedan holistički pristup vježbanju, gdje zapravo djelujemo zaista na cijelo naše tijelo, cijelo biće. Disciplina je prva stepenica u jogi, kao i u svemu u čemu želimo biti uspješni. Prvi ključ za uspješnu praksu asana je dah, drugi ključ je strpljenje, svjesnost i koncentracija, a ponavljanje i duže zadržavanje u asanama treći ključ uspjeha. Namaste. Početak tjedna donosi većinom sunčano i još toplije vrijeme, no u unutrašnjosti postoji vjerojatno za rijetke podnevne lokalne pljuskove. Vjetar umjeren jugoistočni. Temperatura dakle još malo viša, zbog čega će postojati opasnost od toplinskog vala koji može djelovati na zdravlje. Ujutro ćemo mjeriti 20 celzijevih stupnjeva, danju do 35 celzijevaca. Pred novi radni tjedan želimo vam još nekoliko opuštajućih sati ove nedjeljne večeri. Hvala za pozornost. Doviđenja.